Od dušmana nas ljutih izbavljaš i nad protivnike me moje izdižeš. Ti me od čovjeka, silnika, spasavaš, Gospodine. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Evo, dragi prijatelji, braća i sestre, molitelji, vi koji bdijete nad Hrvatskom, sve vas od srca pozdravljam i prinosim sve vas, vaše obitelji, vaše poslove, vaše nakane i ove naše zajedničke nakane, sve donosimo na oltar. Gospodin je rekao da ljubi i da voli one klanjatelje koji se klanjaju u duhu i istini, koji su po njegovu srcu. Mi se upravo zato i borimo, da budemo po njegovu srcu. Ne samo radi nas samih, nego radi poticaja koje nam sam Gospodin daje za naš narod. Mi poput Gospodina dolazimo pred naš narod i plačemo nad njim, vapimo nad njim, kao što je Gospodin plakao nad Jeruzalemom. O, da prepoznaš vrijeme, trenutak tvoga pohođenja. Dolazimo i u stavu zahvalnosti na ovu svetu misu. U zahvalnosti, jer evo kao što i ulazna pjesma kaže, Gospodin vidi, Gospodin proviđa, Gospodin djeluje, izbavlja od protivnika, od silnika spašava. Donesimo sve prepreke koje postoje, sve ono gdje Gospodin čeka, da mu Gospodin otvori srce, da milost Gospodnja to pročisti, krv Gospodnja da to pročisti, milosrđe Božje da prodre i da čitava naša domovina i sve zemlje koje smo uključili i koje jesu se uključile i same s nama u ovo jerikonsko bdjenje za svoje zemlje i za čitavu Europu, donesimo i pokajmo se za sve grijehe koji su tu, koji polako iščezavaju, da ih Gospodin do kraja uništi i da narod privede k sebi. Uzmemo koji tren pokajanja i zahvale što Gospodin čini. Dođi, Gospodine, i natopi svojom krvlju sve što još nije tvoje. Svojom krvlju, Gospodine, dovrši ono što si započeo. Ne daj, Gospodine, da jedna kap propadne. Mi ti zahvaljujemo što si brižan, vjeran Bog. I što nikada ne odustaješ od svoje riječi. Spasi, ozdravi, oslobodi. Gospodovi. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Donesite sada vaše nakane. Donosimo i nakane našeg zajedničkog jerikonskog bdjenja za obraćanje naroda, za pobjedu nad koronavirusom, za zaštitu svih
medicinskih djelatnika i djelatnika uslužnih djelatnosti koji se brinu da imamo svega. Molimo te za našu crkvu, da ona, njezina proročka dimenzija, opet doživi svoj procvat. Milosrdni Bože, ti sam budiš u nama želju da ti služimo. Svojim svjetlom obasjaj naša sinovska srca, posveti ih i ojači, da idu tvojim putem obraćanja i pokore. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Poslušajmo riječ Božju. Čitanje knjige proroka Danijela. U one dane kralj Nabukodonozor reče: Je li istina, Šadrače, Mešače i Abednego, da vi ne štujete mojih bogova i da se ne klanjate zlatnom kipu što ga podigoh? Jeste li voljni čim začujete zvuk roga, frule, citre, sambuke, saltira, gajda i svakovrsnih drugih glazbala, baciti se na tlo i pokloniti se kipu što ga načinih? Ako li mu se ne poklonite, bit ćete s mjesta bačeni u peć užarenu. I koji je taj Bog koji bi vas izbavio iz ruke moje? Šadrak, Mešak i Abednego odgovoriše kralju Nabukodonozoru: Ne treba da ti odgovorimo na to. Bog naš komu služimo može nas izbaviti iz užarene peći i od ruke tvoje, kralju. On će nas izbaviti. No ako toga i ne učini, znaj, o kralju, mi nećemo služiti tvojemu Bogu, niti ćemo se pokloniti kipu što si ga podigao. Na te riječi kralj Nabukodonozor uskipe bijesom, a lice mu se iznakazi na Sadraka, Mešaka i Abednega. On naredi da se peć ugrije 7 puta jače no inače i jakim ljudima iz svoje vojske zapovjedi da svežu Šadraka, Mešaka i Abednega i bace u peć punu žarkoga ognja. Kad je zatim kralj Nabukodonozor čuo kako oni u peći pjevaju, zaprepasti se i brzo ustade. Zapita svoje savjetnike: Nismo li bacili ova 3 čovjeka svezana u oganj? Oni odgovoriše: Jesmo, kralju. On reče: Ali ja vidim 4 svjedoka, odriješeni šeću po vatri i ništa im se zlo ne događa. 4. je sličan Sinu Božjem. Na to viknu: Blagosloven bio Bog Šadrakov, Mešakov i Abednegov, koji je poslao svoga anđela i izbavio svoje sluge, one koji se uzdahu u njega, te se ne pokoriše kraljevoj naredbi, već radije predadoše svoje tijelo ognju, nego li da štuju ili se klanjaju drugome osim svome Bogu. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Hvaljen i slavljen do vijeka. Hvaljen i slavljen do vijeka. Blagosloven budi Gospodine, Bože Otaca naših, hvaljen i uzvisivan do vijeka. Hvaljen i slavljen do vijeka. Blagosloven budi u domu svete slave svoje, hvaljen i slavljen do vijeka. Hvaljen i slavljen do vijeka. Blagosloven budi na prijestolju kraljevstva svoga, hvaljen i slavljen do vijeka. Hvaljen i slavljen do vijeka. Blagosloven ti što istražuješ bezdane i sjediš nad kerubima, hvaljen i slavljen do vijeka. Hvaljen i slavljen do vijeka. Blagosloven budi na svodu nebeskom, hvaljen i slavljen do vijeka. Hvaljen i slavljen do vijeka. Slava tebi, Kriste Bože, kralju slave vječite. Slava tebi, Kriste Bože, kralju slave vječite. Riječi tvoje, Gospodine, duh su i život, ti imaš riječi života vječnoga. Slava tebi, Kriste Bože, kralju slave vječite. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Navještaj svetoga evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme progovori Isus Židovima koji mu povjerovaše:
Ako ostanete u mojoj riječi, uistinu moji ste učenici. Upoznat ćete istinu i istina će vas osloboditi. Odgovore mu, potomstvo smo Abrahamovo i nikome nikada nismo robovali. Kako to govoriš, postaćete slobodni? Odgovori im Isus, zaista, zaista kažem vam, tko god čini grijeh, rob je grijeha. Rob ne ostaje u kući zauvijek, a sin ostaje zauvijek. Ako vas dakle sin oslobodi, zbilja ćete biti slobodni. Znam, potomstvo ste Abrahamovo, a ipak tražite da me ubijete, jer moja riječ nema mjesta u vama. Ja govorim što vidjeh kod oca, a vi činite što čuste od svoga oca. Odgovoriše mu, naš je otac Abraham. Kaže im Isus, da ste djeca Abrahamova, djela biste Abrahamova činili. A eto, tražite da ubijete mene koji sam vam govorio istinu, što sam je od Boga čuo. Takvo što Abraham nije učinio. Vi činite djela oca svojega. Rekoše mu, mi se nismo rodili iz preljuba, jedan nam je otac, Bog. Reče im Isus, kad bi Bog bio vaš otac, ljubili biste mene, jer ja sam od Boga izišao i došao. Nisam sam od sebe došao, nego on me posla. Riječ Gospodnja, slava tebi, Kriste. Evo, dragi prijatelji, kako ste? Jeste dobro? Nakon ovih 7 dana boja i pronošenja Božje prisutnosti, Božje ljubavi, Božje brige, Božje zabrinutosti i potresenosti za nas i za naše gradove, za naše obitelji, za naš narod, dolazimo mu zahvaliti. Dolazimo u njegovo srce, smjestiti se i osluškivati. Osluškivati i dopuštati da on provede svoj plan dalje. Da ga provede potpuno, da se proširi njegovo kraljevstvo vjere, povjerenja, predanja, ljubavi, radosti, mira. I danas nas i po svojoj riječi Gospodin oživljava i ohrabruje. Prvo čitanje nam je tako drago čuti. To je naš Bog koji se zauzima za ovu trojicu mladića koji ostaju vjerni. Šadrak, Mešak i Abednego. To je slika onoga kako Gospodin uvijek postupa. Gospodin ne postupa drugačije. U duhovnom svijetu on tako postupa. Možda nekad malo čeka, možda nekad udari malo silovitije, ali svoje on čuva. Za sada, za ovaj svijet, ali pogotovo za vječnost. On želi da se spasimo. I tako nam je drago vidjeti kako se proslavlja, kako je jednog moćnog kralja, velikoga kralja dobio, kako ga je osvojio. Mudro, razborito i čudesno. Gospodin i danas čini čudesa. Gospodin je gospodar stvorenja, gospodar vatre, gospodar koronavirusa. Evo ono što nam je jučer nekako i kroz molitvu potvrđivalo se, što nam je Gospodin želio i radosnu vijest objaviti, da je sve na spasenje, da Bog se služi i ovom bolešću koronavirusom, da bi svoj narod približio k sebi. Njegovi putovi nisu naši putovi, njegove misli nisu naše misli. I uzalud nam se je nekad boriti da bi spoznali sve. Ne možemo spoznati sve. Nismo gospodari. On je gospodar. Današnje evanđelje pokazuje upravo tu jednu stvar kada su Židovi baš htjeli imati sve pod kontrolom. A s druge strane vidimo kako se Gospodin bori.
To su njegovi sunarodnjaci. To su njegovi braća i sestre. To su djeca očeva. I on se bori za njih. On se hrva za njih. I ovo je jedan živi primjer kako se Gospodin hrva za svakoga tko mu se opire. Za svakoga. Možemo zamisliti, evo u našem narodu, koji su ti? Koji su ti za koje se Gospodin tako bori? Naši političari, naša vlada, predsjednik, premijer, naši ministri, oni koji vode velike tvrtke, koji zapošljavaju tisuće ljudi, koji vode poslove, predstavnike crkve, bori se za svakoga. Bori se, evo, i ovdje opisuje malo i što sve se događa u tom boju za čovjeka. Prvo, on se bori za naše srce, da njegova riječ dopre do toga srca. Da se čuje, da se posije. Jer njegova riječ je ta koja oslobađa. Jer njegova riječ je istina. A istina oslobađa. Istina se obično želi sakriti. Želi se zaobići. Želi se jednostavno pokriti da neka laž bude u prvome planu. Da ona zaokupi. A Gospodin inzistira i udara lagano. Riječ, riječ, riječ. Riječ slobode. I prva riječ, prvu stvar koju rasvjetljava i pokazuje da jesmo grešni ljudi. To je prva stvar. Da smo slabi, da nismo svemoćni, da ne možemo sami. I tada kada to čovjek prizna, tada mu postaje druga istina bjelodana. A to je da smo stvoreni za Boga. Da naše srce čezne za Bogom. I da je najistinitija čežnja ta da budemo združeni s Bogom. Da prijateljujemo s Bogom. Da budemo ljubljeni od Boga i da Boga ljubimo. Jer kaže i Sveti Ivan, nije da smo mi prvi ljubili njega, nego on je ljubio nas prvi i poslao svoga sina kao pobjednicu za grijehe naše. Sve nam je dao. Ako nam je dao svoga sina, neće li nam onda i sve dati? Slobodu našem narodu. Ali sloboda se poistovjećuje sa istinom, poistovjećuje se sa vjernošću, poistovjećuje se sa predanjem, jer ne može istovremeno biti i sloboda i ropstvo. Ne može biti duhovno ropstvo i duhovna sloboda istovremeno. Ovdje vidimo to opiranje. Možemo prepoznati opiranje možda naših bližnjih koji nisu u vjeri, možda braće, sestara, očeva, majki, najboljih prijatelja, kolega na poslu. Evo, svi se oni tako bore. Svi se oni tako bore. Pa kažu, pa evo, ja jesam vjernik. Evo vidi i moji očevi, moje majke, moji djed, svi smo mi u vjeri. Šta sad vi izmišljate? Ovo je dovoljno. Pa znaju valjda naši oci šta valja i šta je dobro. Nasuprot istine, nasuprot poniznosti i predanja, oholost, samodostatnost, krive slike Boga i možemo reći strah. Strah. Strah da će izgubiti sebe. Strah da će završiti loše. Strah da će im se oduzeti ono što su gradili. Strah da su promašili život. A zapravo
sve laži. I onda im Gospodin i suprotstavlja istinu. Gledajte djela vaših očeva. Ipak nije sve kako ste se vi posložili. Zašto? Zato jer ipak vi ne vidite srca. Vidite vanštinu, a ja vidim srca, vidim nutrinu. Vidim odakle stvari dolaze. Vidim duhovni boj. Gospodin nas baš u ovom duhovnom boju vodi. On je otac koji se brine za svoju djecu. Otac koji, kada je dijete u problemu, kada ga uzima i uzima ga u naručaj. Otac dijete kada je napadnuto, otac stane i stoji ispred njega i preuzima cijelu njegovu brigu, sposobnost, obrane, života, življenja, slobode. Draga braćo i sestre, danas nam je doista zahvaljivati što se nebeski Otac tako zauzima za nas, što nam je dao svoga Sina da bude našim zagovornikom, a on je savršeni zagovornik, bez mane, koji je dao svoj zalog, koji je neobrisiv, koji je sveobuhvatan, koji je nemjerljiv. Ostanimo koji trenutak s Gospodinom pred nebeskim Ocem i molimo ga da se blago i bogatstvo njegova otkupljenja ostvari u našem narodu po obraćanju, po obnovi saveza, po obnovi ljubavi, prijateljstva, po obnovi života, po obnovi naših obitelji, po obnovi riječi Božje, čitanja riječi Božje, susreta živoga Boga u ispovjedi i Euharistiji. Da doista budemo djeca Božja, slobodna, ne samo mi, nego čitav naš narod. Čitavi naši narodi, čitava Europa, da obnovi svoje djetinjstvo, svoju pripadnost Bogu. Amen. Pomolimo se Bogu, Otcu svemogućemu. Gospodine, u prvom redu molimo se za sve one najpotrebitije. Molimo te za one, Gospodine, čija je duša mrtva, koji hodaju prema putu smrti, koji hodaju u propast. Da ih ti, Gospodine, izbaviš svojom moćnom rukom. Molimo te, Gospodine, usliši nas. Molimo te, Gospodine, za sve bolesne, raznih bolesti, Gospodine, koji se bore, koji se muče. Spasi ih, Gospodine. Posebno one koji su sada pod udarom koronavirusa, ne samo bolesti, nego i straha, panike, malodušja, razočaranja, ljutnje i nevjere. Vrati ih, spasi ih, Gospodine, ozdravi ih. Molimo te, Gospodine, usliši nas. Molimo te, Gospodine, za naše vladare, za one koji vode našu zemlju, koji upravljaju financijama, koji upravljaju zakonima. Da im ti, Gospodine, očistiš savjesti, da im ozdraviš savjesti, da im ozdraviš duh, da im ozdraviš srce, da mogu vidjeti kao što ti vidiš i da ih zaboli neistina, laž. Molimo te, Gospodine, usliši nas. Molimo te, Gospodine, za našu crkvu. Molimo te, Gospodine, da nestanu sve blokade, sva tlačenja, da milost tvoja u našoj crkvi, u papi, biskupima, svećenicima, redovnicima, redovnicama i tvome puku
da procvate, Gospodine, da bude novih čudesa, da bude novih prorokovanja, proroštva na život, da bude nove ljubavi jedni za drugih, da budemo obnovljeni u jedinstvu i zajedništvu s Tobom, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Sve vaše nakane donesemo u ovim trenucima. Ti nas, Gospodine, zaštiti svojom krvlju. Ti nas, Gospodine, brani svojim duhom. Ti nas, Gospodine, stavi pod plašt svete obitelji, Isusa, Josipa i Marije. Sakri nas od neprijatelja, da nema nikakvog utjecaja na nas, da živimo u slobodi kao pronosioci Tvoga svjetla, Tvoje istine, Tvoje radosne vijesti. To Te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Blagoslovljen si, Gospodine, Bože svega svijeta. Od Tvoje darežljivosti primismo kruh što Ti ga prinosimo. Ovaj plod zemlje i rada ruku čovječih postaće nam kruhom života. Blagoslovljen Bog u vijeke. Blagoslovljen si, Gospodine, Bože svega svijeta, od Tvoje darežljivosti primismo vino što Ti ga prinosimo. Ovaj plod trse rada ruku čovječih postaće nam piće duhovno. Blagoslovljen Bog u vijeke. Molimo, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz mojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine, od Tvojih darova donosimo Ti ovaj prinos da po Tvojoj volji bude Tebi na čast, nama na spasenje, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama I s duhom Tvojim. Gore srca Imamo kod Gospodina. hvalu dajemo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno i Pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući vječni Bože. Tvoj je Sin spasonosnom mukom svemu svijetu objavio smisao štovanja Boga. U neizrecivoj snazi križa otkrivaš sud svijetu i vlast Krista raspetoga. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave kličemo bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave. Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje. Hosana u visini. Uistinu, sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati.
Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Đurom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavredimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Djeca smo Božja, sinovi i kćeri, s radošću što se On proslavlja i zahvalnosti što je takav Bog, brižan, vjeran i velik, molimo kako nas je Krist naučio. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Možemo ponoviti. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Neka se mir Božji spusti sada na sve vas, na vaše obitelji, vaše gradove, vaša mjesta, vaše poslove, na čitav naš narod, našu domovinu i čitavu Europu. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Gospodine Isuse Kriste, Sine Boga živoga, Ti si po volji Očevoj u sudjelovanje Duha Svetoga svojom smrću oživio svijet
izbavi nas ovim presvetim tijelom i krvlju svojom od svih naših opačina i svakoga zla. Daj da se uvijek držimo tvojih zapovjedi i ne dopusti da se ikad odjelimo od tebe. Evo jaganca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Amen. Pripremite se sada za duhovnu pričest. Gospodine Isuse Kriste, moj Bože i otkupitelju moj, žarko vjerujem i čvrsto vjerujem u Tvoju prisutnost u presvetoj Euharistiji. I sada te gorljivo molim, dođi u moje srce, dođi u moje tijelo, u moju dušu, dođi i pohodi me duhovnom pričesti, sada kada te ne mogu primiti tjelesno. Dođi, Gospodine, na čudesan način duhovne pričesti. Natopi me, prožmi me, raširi se u meni. Uzmi moje tijelo, prožmi svaku kap moje krvi, svaku moju stanicu. Struži se sa mnom, Gospodine, zagrli me, obljubi me. Hvala ti što si tu, mili Gospodine. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti, Gospodine, za tvoju pobjedu. Hvala ti, Gospodine, što širiš svoje kraljevstvo na čitav naš narod, čitavu našu domovinu, okolne narode.
Bugarsku, Ukrajinu, Srbiju, Bosnu i Hercegovinu, Sloveniju, Mađarsku i čitavu Europu. Hvala ti, Gospodine, što si velik Bog, silan Bog, što vladaš. Častimo te na tvome prijestolju. Hvalimo te, zahvaljujemo ti, klanjamo ti se. Jer tvoja je čast i dostojanstvo i moć i sila i slava. Stavit ćete svojih anđela na naše granice. Brani nas, štiti nas od naših neprijatelja. Blagoslovi mirom i blagostanjem, novom vjerom, novim žarom, novom ljubavlju našega naroda prema tebi. Ostanimo koji tren u zahvaljivanju. Bog nas prenese u kraljevstvo Sina ljubavi svoje, u kome krvlju njegovom imamo otkupljenje, otpuštenje grijeha. Pomolimo se. Gospodine, daj da nam primljena od tajstva budu nebeski lijek, da nam srce očiste od zlih navika i trajno nas brane i štite. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Hvala vam svima što se podižete, što se angažirate, što se borite. Bitno je da znamo jedni za druge, bitno da se povezujemo, da širimo taj zagovor, tu službu u našem narodu na sve strane. I polako će se ova mreža širiti, jačati i donositi Božje kraljevstvo, Božje plodove koje Gospodin ima za nas. Ohrabrujem vas u tome, budite hrabri, budite ustrajni, Gospodin će vas nagraditi obilato. I idemo dalje. Ne samo za ovu domovinu, nego za vječnu domovinu. Da se što više ljudi obrati Gospodinu. Da se što više ljudi uživi u pravi, istiniti život. Da kuša taj život. Kušajte i vidite kako je dobar Gospodin. Dođite živom u vrelu, izvoru radosti spasa. I sjetimo se one Gospodnje riječi. Koliko se više cijeli nebeski dvor, anđeli, raduju zbog jednog obraćena grešnika, nego li zbog onih 99 pravednika. Koliko je Božja radost velika za obraćenje pojedinaca, a onda i naroda. Evo imamo to na umu, Božje suosjećanje za nas. Ono je i izvor naše miline, našeg zadovoljstva, našeg poleta, našeg žara za ovu službu, koja zna biti itekako naporna. Ali taj napor Gospodin vidi i uzvraća, kao što je uzvratio Šedraku, Mešaku i Abednego.
primite sada Božji blagoslov. Naklonite glave. Gospodin s vama. Gospodin, Otac milosrđa, neka vas pohodi svojom snagom, neka vas okrijepi, da mu mognete vjerno služiti. Amen. Neka bude vaša zaštita po krvi svoga Sina, po sili i snazi Duha svoga Svetoga. Amen. I neka ovaj Božji blagoslov siđe na vas, da svijetlite poput svjetiljki koje je Gospodin zapalio i da pronosite njegovo svjetlo i istinu, budete sol zemlje. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sišao na vas i ostao vazda s vama. Amen. Gospodnja je radost, naša snaga, idite i pronosite Božje evanđelje. Bogu hvala. Lijepi pozdrav svima, vidimo se, uskoro čujemo se i pratimo i držimo u molitvi jedni druge. Bog s vama.